Put prema selu Pangdang u najmanju ruku nije lagan. Nailazimo na manja klizišta i sravnjena sela. Ovo je Krtike, mala trgovina na mjestu gdje se makadam završava. Do 4 sela koja se nalaze dalje može se doći jedino pješke. Do najudaljenijeg potrebno je 5 dana. Ljudi su danima hodali kako bi primili humanitarnu pomoć. Mi smo prva medijska kuća koja je došla 2 mjeseca nakon zemljotresa. Od kada ih je pogodio zemljotres, mještani su veoma nervozni. 25. aprila istrčali su iz svojih domova. Zemljište pod njihovim nogama se treslo i pucalo. Istrčao sam zajedno sa svojom unukom. Moja kuća se jednostavno raspala. Nakon toga zemlja se počela cijepati. Bojao sam se da ću tu biti pokopan. Kraj sela pojavila se duboka pukotina. Tlo je slabo i neprekidno propada. Kao što možete vidjeti, planinski predio propada. Ovaj komad zemlje na kojem stojim nekada je bio ravan. Raspada se. Vlada je proglasila ovo selo i ona koja ga okružuju neuvjetnim. Nisu više sigurna za život. Otprilike 43 sela potrebno je premjestiti, tvrde preživjeli. Od toga 17 samo iz ove regije. Vladin geološki tim još nije završio izvještaj. Preko rijeke seljani sa viših planinskih predjela postavili su privremeni kamp. Bimal Tamang nije imala vremena oplakati svoju 4-godišnju kćerku. U njenom selu više nije moguće živjeti. Klizišta blokiraju put do njega. Ona i njena sestra, koja je također izgubila kćerku, odlučile su se za veoma opasan put. Svi su napustili naše selo, oni koji su ostali otišli su dublje u planinu gdje ima drveća. Ne znam gdje da idem. Mislili smo da počnemo gradnju ovdje, ali zemljotresi su česta pojava. Osim podrhtavanja tla, noću ih budi odron kamenja, kažu mještani. Sjećaju se kada je prije 3 decenije, uslijed odrona koji je blokirao ovu rijeku i uništio njihove domove, stradalo 97 osoba. Uz česte odrone i monsune, još jednom se boje za svoje živote.